Više stotina posjetitelja uživalo u degustaciji čvaraka i ostalih delicija na jubilarnoj 10. Harmičkoj čvarkijadi. Dan žena u Jakovlju proslavljen u pripremi Općinske udruge umirovljenika i predsjednice iste, Branke Majcen. U Brdovečkoj kinodvorani Rajko Suhodolčan i Barbara Suhodolčan-Vrbički održali koncert povodom Dana žena. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Kiša i hladnoća nisu spriječile više stotina posjetitelja da uživaju u odličnoj priredbi te degustaciji čvaraka i ostalih delicija na jubilarnoj 10. Harmičkoj čvarkijadi. Zavidno znanje u pripremi čvaraka pokazalo je 37 ekipa. Mjesni odbor Harmica općine Brdovec, udruga Ivan Perkovac i dobrovoljno vatrogasno društvo Harmica vatrogasne zajednice općine Brdovec posjetitelje su pozvali na 10. natjecateljsku harmičku ocvarkijadu. 10. godinu za redom se održava ova čvarkijada sa najviše momčadi danas, 37 koliko znam da su se prijavili. Biće tu stvarno dobrih čvaraka, neće biti slatko, ali će biti slano, ali znamo kaj mislimo. Stvarno mi je drago da je ovo manifestacija u stvari prerasla jednu širu manifestaciju. Tu je svega 7-8 ekipa iz općine Brdovec, sve ostalo su naši gosti. Rekli su Slovenija, okolne općine, mjesta, čak su neki vikali, evo i Bosanci su ovdje, svi su dobro došli, jasno, kao ekipe, a pogotovo evo posjetitelji. Malo nas je ova kiša, ja bih rekao, smela, ali kad je dobra atmosfera i kad su dobri ljudi, mislim da ni kiša ne može ništa. Krenulo je od privatne inicijative člana udruge Ivana Perkovca, našeg pokojnog prijatelja Ivice Rukasa, koji nas je iznenada napustio evo točno prije godinu dana. I pomislila sam jutros, Ivice nema, a toliko nas ima, jer kao nikada do sada prijavljenih 40 ekipa, danas su ovdje 37, tri se eto nisu odazvale i to je zaista jedan lijep veliki broj za ovakvu kulinarsko-zabavnu manifestaciju koja je međunarodnog karaktera, koja je natjecateljskog karaktera, koja evo ovdje okuplja ljude, možemo reći, iz cijele naše Hrvatske. Veliki je interes, veliko je zanimanje i zaista raste iz godine u godinu. Radili su se čvarci kako su ih nekad radili naši stari za kostce koji će kositi. Dečki, ima neka tajna u ovome? Jel se reže? Kakva je roba? Se ide to, ide. Vi treba kune, drugi nam je pustija. Ali kad nisam ima vani. Edo, edo. Juna pot kivano, juna pot. Je li ovo dozvoljeno po propozicijama? Je, naravno. Nije bitno je li ručno ili brojno, bitno da ti miješa. Znači može se. Evo kaj pametni ljudi, smisla umjetna inteligencija. Gljivari i čvarki, ili ide to? Uvijek. Znači može ta kombinacija. Ne znaš kaj je bolje jedno od drugoga. I skuplje. I skup, da, da. Šefice, kak je to gotovo? Već ovi još nisu ni krenuli, ovi već... Profesionalci. Svarno će. Dečki iz Karanca, ali znate sve zagorske. Sedim u pozdva stare, se pajdaše. Pevali bumo sunce dok ne zajde. Viljo. Jesi vidio bolje čvarke? Ajde, reći da vidimo. Jesi vidio bolje? Da se kaže. Ne znam ja ništa, ja sam nekao. Jel kamera pre, jel to pametna kamera? Pametna. Neka vidi pobjedničku ekipu. Jel imaju Mađari čvaraka? Imaju čvaraka, ali sad snimam teren, pa onda u sljedeće godine i mađarska ekipa nastupi. O, odlično. Kako se kaže čvarak na mađarski? Teperti. Teperti, eto vidiš. Opa, to lepo gleda. Ovdje neko malo. Na zmagu idemo, ne? Dobro, dobro. Znači ide se na prvo mjesto. Ne, nego kako.
Prvi put sam ovdje, presretan sam što sam konačno otkrio Harmicu. I evo, nadam se da će ekipa koja sam pridružen članu stvari, znači ekipa kod bake iz Garešnice, s kojima sam inače na Pilekima, što je isto tradicionalno, isto vrlo slično ovom, da će ostaviti neko dobro mjesto, ali evo, kao što kaže drugi pridruženi član, Ale Meriga koji je došao iz daleke Austrije, pomoć u ovom miješanju, ovoga, nadamo se da ćemo se samo... Da ćemo se samo dobro zabaviti, popit gemišt i evo, da jedan prekrasan dan provesti i upoznat nove ljude. Došli smo zbog prijatelja koje imamo tu u Hrvaški i da se tekmujemo. Konkurencija je velika, ali nije bitno, važno je se dobovati. Puno ljudi, puno kotlova, puno čvaraka u pripremi. Evo, najvažnije od svih informacije koje moram spomenuti je da smo tradiciju održali i da nastavljamo sa gastro tradicijom pripravka i izrade čvaraka na starinski tradicionalni način. Zahvaljujemo svima koji su se odazvali. Ekipe koje su na 10. Harmičkoj od Cvarkijadi pokazale kako pripremiti najbolje čvarke, posla su dale stručnom žiriju u sastavu Alme Čatlaka, Branka Ognjenovića i Stiva Kahline. Nakon sat vremena kušanja, nijanse su odlučile da je najbolja samoborska udruga Etno Fletno. Dan žena proslavljen je i u Jakovlju u pripremi općinske udruge umirovljenika i predsjednice iste Branke Majcen. Pjesme i plesa nije nedostajalo. U udruzi umirovljenika općine Jakovlje kao da je svakog mjeseca nekoliko puta dan žena. Ondje tek što je Valentinovo proslavljeno. Danas se opet tražilo mjesto više, evo kao što se vidi. Evo, moram s ponosom reći da to sad više nije samo kaj se tiče Jakovlja. Evo, danas su nam gosti iz Zagreba. Evo, očekujemo još predsjednika grada Zagreba umirovljenika i gospođu iz Hrvatske pošte, isto predsjednicu. A kaj da vam velim, veselimo se! Udruga je aktivna jer se primila pripreme ovakvih događaja. Na čelu svega stoji upravo žena. Nema nam žena niti u politici, niti na vodećim mjestima, ali ja ću reći s svoje strane, iz mojeg gledališta, da se moramo zgurati same. Jer evo, jedino tak na taj način dospijemo malo i neku pozornost privučemo i... Niš drugo. Na umirovljeničkim je druženjima međutim 80% žena, a 20% muškaraca. To pokazuje da se žene znaju veseliti. Publiku su raspjevali Rajko Suhodolčan i Barbara Suhodolčan-Vrbički u pratnji Fresh Benda. Pjesma za pjesmom Barbare Suhodolčan-Vrbički, Rajka Suhodolčana i Fresh Benda u Brdovečkoj kinodvorani oduševile su prisutnu publiku. Htjela bih samo reći da mi je bilo danas prekrasno. Publika bila predivna i organizacija i ova dvorana i mislim da su i oni uživali, a i mi svakako na pozornici. Ljudi su malo željni zabave, ne samo slušati kak neko pjeva i kvalitetne pjesme, nego su htjeli malo ipak i oni sudjelovati, a to je večeras bilo jako dobro. Inače, ja nemam, stvarno imam dobro iskustvo sa Brdovcem, sa Šenkovcem, ovim dijelom. Uvijek sam tu bil dobro primljen jer još, hvala Bogu, ima kajkavaca koji vole tu glazbu. I tako da, općenito mi je taj cijeli zaprešički kraj, tu gore do Harmice, drag pri srcu, kada sam tu doma. Koncert je bio jako dobar, uspješan. Puno smo radili za njega, vježbali s Rajkom i sa Barbarom. Surađujemo sa Rajkom već evo, skoro godinu dana, pa evo, bila je neka doza već opuštenosti, već smo uigrani. Nije prvi nastup, ali i prvi ovakav koncert. Bili su to hit do hita. Imamo stvarno jako puno lijepih dijela i jako široku i raznoliku hrvatsku glazbenu baštinu, tako da je teško izabrati onak najljepše pjesme, ali evo nekakav sukus od sat i pol vremena smo uspjeli složiti. Malo šaramo, imamo mi i ovo, ima tu žanrova glazbe, koliko hoćeš, od strane glazbe, to nismo ni načeli i tako dalje. Uglavnom, ja se osobno volim izražavati najradije na svojem autohtonom kajkavskom, to mi je nekak najbolje pri srcu i najlakše se tu, najlakše velim kaj mislim. Već kad moram razmišljati štokavski, već mi je to teško se neki put izraziti, uglavnom,
ja sam tu doma, a Barbara, pred Barbarom je još cijeli život i ona je izabrala svoj put, klasike, nekih mjuzikala i tako dalje. Organizator koncerta, Ivanečki obrt u vlasništvu Tomislava Petrića, osigurao je izgled scene i ruže za sve žene u publici. Tvrtka Kromatik osigurala je svjetlosne efekte kojima je upravljao Siniša Kotarski. Sutra se na području Zagreba te Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje uglavnom oblačno vrijeme. Jutarnja temperatura kretat će se između 3 i 4, a najviša dnevna od 11 do 12 stupnjeva. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Lijep pozdrav!